Tier 3, lošinjskim jedrima oko svijeta danas. Oploviti svijet malom, 40 godina starom jedrilicom i to težom rutom prema istoku, protiv vjetrova i struja, izazov je usporediv sa osvajanjem Mount Everesta. Saša Fegić i njegova ekipa uspjeli su. Marina, kako je to bilo sa Hirom 3? Kako je on nastao? Hir 3 je jedrilica stvarno bogate povijesti. Nastao je izgrađen u Italiji 1979. i Mladen Šute ga je kupio i se pripremio za prelazak Atlantika, tako da je 1980. prvi put Hir preplovio Atlantik sa Mladen Šutem i nakon toga napravili su veliku ekspediciju, putovanje oko svijeta koje je krajem 80-ih odvelo Hir na prvi krug oko zemlje, što je dokumentirano u dokumentarnom serijalu Jedrima oko svijeta Marija Saleta. 1991. jedrilica je se zatekla u Dubrovniku i stradala je u granatiranju Dubrovnika, zadobila je 286 oštećenja od šrapnela, međutim uspjeli su ju spasiti i vratiti u Hrvatsku, odnosno u Istru, obnoviti ju, gdje je 90-ih služila kao školski brod, odnosno brod za treninge jedrenja, gdje je i Saša prvi put zapravo polazio tečaj jedrenja kod Mladena Šuteja. A početkom milenija jedrilica je prodana drugom vlasniku i zapravo nekih sljedećih 10 godina provela u Marini Vrsar, gdje je nažalost zapuštena, gdje je nažalost prepuštena propadanju. Tako da 2014. Saša je zatekao i jedva prepoznao u nekakvom vrlo lošem stanju i odlučio otkupiti tako brod u derutnom stanju, obnoviti ga i odvesti na još jedan krug oko svijeta. Mali Lošinj, matična luka, polazak na novi Giro oko svijeta. Kako je to izgledalo? Pa evo, drago mi je da je neko, taj neko bio Mali Lošinj, da je grad bio zainteresiran sa takvom povijesti kapetana da nas podrži u tome i organizira nam ispraćaj i doček. I lijepo je bilo i krenuti odavde, a još ljepše vratiti se. Kojom rutom ste išli? Pa ja kad sam planirao nekad davno putovanje, ja sam isto kao i većina htio ići na tropska mora, tople krajeve, pješčane plaže, palme. Ali evo, nekako izazov je prevladao i odlučio sam se za istočnu rutu, oko tri velika rta, Dobre Nade, Rt Luvin i najveći Rt Horn preko Južnog oceana. To je jedriličarski Mount Everest i evo, imao sam sreće da je uspjelo. Odlično. Na putu su vas dočekali mnogi izazovi. Koji je bio najteži? Pa teško je sad izdvojiti, jer je bilo nekoliko, recimo, kritičnih situacija. Bile su dva pucanja prednje pripone, jedna na nasred Atlantika doslovno, jedna u Basovom prolazu između Tasmanije i Australije, koja je bila još teže i ekstremnija. I bilo je jedno najekstremnije vrijeme koje sam ja doživio do sada u životu nakon obilaska Cape Horna uz obalu Argentine, gdje evo, jedan val nas je tako zahvatio da je doslovno skoro potopio brod i u jednom trenutku smo ostali bez sve elektronike, struje, svega na brodu, time i bez trekkinga, pa ne samo da smo se brinuli kako ćemo mi dalje, nego smo se brinuli za naše obitelji i prijatelje koji nas prate, što više ne znaju gdje smo, a znaju kako je vrijeme bilo. Hir 3 je doživio ili iskoristio svoj treći život, ako je kao mačka, ima još najmanje 6. Što planirate? Pa prije svega obnovu, jer nakon 28 mjeseci i 39.000 milja treba jednu temeljitu obnovu koju ćemo, nadamo se, ovdje uspjeti do proljeća zgotoviti u Lošinju. I nakon toga za svaki brod je šteta da stoji, tako da se mi nadamo ploviti dalje.